U 4 parohije i 10 crkava Božić u Livanjskom kraju ove godine dočekuje svega 200 ljudi. Sela ispod Dinare uglavnom su pusta, a povratnici, mahom starije stanovništvo, željno iščekuju djecu i unuke. Samo na ovoj parohiji na kojoj se sada nalazimo u Gubinskoj živjelo je preko 700 domova sa po jednim ili dva ili više članova. Danas je oko 50-ak. Tako da se kada dođe ovaj veliki praznik, mi se radujemo za to što dođe još naših ljudi, kao što vidite. Među njima je Milan Rosić, koji sa suprugom i 3 djece Božić proslavlja u rodnom Sajkoviću. Došao sam kod majke, ona je tu živi, ona je inače sam u Belovci. Znači uvijek kad god imamo priliku dolazimo tu, u rodni kraj, što se kaže. Nakon stjecanja mirovine u Novom Sadu, zov rodnoga kraja poslušao je i njegov susjed. Kuća, ali imam i ja 3 djece i unučadi i svega, ali ja sam to ostavio gore i kuću i djecu i sve, ja se vratio svojom babom ovdje. Da s pameti vratili bi se svi koji mogu. Porušenim kućama i manjku stanovništva unatoč u Gubinskoj parohiji i danas se njeguju božićni običaji. Pečenje, pečemo česnicu, cicvaru, tako. Česnica, jel se u njoj nešto krije? Krije se pare, pa ko prvi nađe da će imati para više cijelu godinu i tako. Mi opet imamo slavu 9. januar, od 8. već imamo goste, sve do 10. 11. kako kad. I baš nam bude lijepo. Ali i sjetno, kaže Božica. Djeca su joj rasuta po svijetu i ovoga blagdana nisu došla. Unatoč tomu, sa susjedima se raduje dolasku njihove djece i unuka iz Srbije i Republike Srpske. A i crkva je konačno puna, pa je sve nekako veselije i ljepše.